Među brojnim temama koje nas vežu kao zemlje ili susjedne ili iz iste regije, jedna se ističe i iskače, a to je tema Jadransko-Jonske autoceste. To je zajednički interes svih četiriju država, koji još uvijek nije ostvaren, a važan je i za Hrvatsku, kao jedan kontinuitet pravca koji povezuje ovu regiju, i za Crnu Goru, naravno, i za Albaniju, Bosnu i Hercegovinu, naravno nakon Hrvatske prvu, a rekao bih i za Kosovo u ovom trenutku, mada ovdje nije bilo premijera Republike Kosovo. I to su teme o kojima smo, to je dakle glavna tema o kojoj smo razgovarali, to je cilj koji zajednički želimo postići, jer ga još zajedno, nitko od nas ga još nije postigao. Druge teme su se ticale europskih integracija i pomoći, odnosno podrške, više podrške koju Hrvatska može pružiti svojim susjednim državama na putu prema Europskoj uniji i prema NATO-u kada je u pitanju Crna Gora. Ali još jednom naglašavam, dakle glavna, ključna tema današnjeg razgovora je bila Jadransko-Jonska autocesta koja je u interesu Republike Hrvatskoj definitivno i koja je komplementarna s Pelješkim mostom, jer Pelješki most je, ja bih rekao, nešto trenutno, vidjet ćemo, mislim i realno, a Jadransko-Jonska cesta, bliska perspektiva, koja Hrvatskoj financijski znači, radi produžetka trase, radi prijenosa svog transporta, koji trenutno ide preko Italije i raznim rutama na ovaj pravac kroz Hrvatsku, Crnoj Gori kao najbliža i najbolja veza sa Zapadom, a isto tako i Albaniji. I naravno, Bosni i Hercegovini, odnosno ovom koridoru koji ide kroz Bosnu i Hercegovinu.